dan svima, dobrodošli, hvala na dolasku. Naravno, u svijetlu ove najnovije afere, o kojoj sam govorio i prije nego što je izbila, riječ je o tome da je vlada se obvezala štititi zaštićenu cijenu plina po većim, po cijenama koje su veće nego što su cijene na tržištu, o tome sam govorio prije nekoliko mjeseci u Hrvatskom saboru. Sada novi detalji te afere izbivaju na površinu. Podsjetit ću na neke činjenice. Činjenica je da je 14. rujna 2022. vlada donijela uredbu o otklanjanju poremećaja na domaćem tržištu energije i propisala de facto da INA se obvezuje proizvoditi 10% više kapaciteta plina koji će prodavati HEP po cijeni od 41 euro po megawatt sat. Činjenica je isto tako da je to nastalo zbog povećane potrebe za plinom, kako je zima bila blaga, rezerve plina su se gomirale, skladišta su se punila, a HROTE je imao obvezu, dakle zakonsku obvezu da se rješava viškova. Kao što smo mogli pratiti u medijima, 63% tih viškova tog plina je po prosječnoj cijeni od 11 eura po megawatt sat kupovao PPD. Dakle, oni su de facto po 11 eura po megawatt sat kupovali plin. To znači da je HEP gubio otprilike 30 eura po megawatt satu plina. To je strašno, očito je netko za to znao. Riječ je po meni o jednom udruženom pothvatu, jer nije moguće da su se rezerve plina gomilile s jedne strane, a s druge strane da ministar, članovi nadzornog odbora ili barem oni koji su mu savjetnici, o tome nisu apsolutno ništa znali. Indikativno, i to ću posebno naglasiti, PPD je u svojim navodima upozoravao na nelogično visok ekstra profit koji spominje. To smo mogli pročitati iz medija i upozoravao je gradsku plinaru, no iz gradske plinare očito nisu našli za shodno da po toj odluci, odnosno tom upozorenju reagiraju i promjene uvjete po kojima se kupuje. Što samo, dakle, dovodi u vezu da je njihova poslovna odluka zapravo svjesno rađena na štetu i protiv interesa građana grada Zagreba i proračuna Zagrebačkog holdinga. Prema tome, ovdje netko treba odgovarati. Ja pozivam gradonačelnika da istraži slučaj također, da preuzme odgovornost, da ne bježi od odgovornosti, da se ne skriva i prebacuje odgovornost u državu, zato jer njegova odgovornost nije ništa manja od resornog ministara i članova nadzornog odbora, pa i direktora HEP-a, kao i direktora HEP-a. U lipnju prošle godine bio je iskazan jedan natječaj za iskazivanje interesa za ugradnju podzemnih spremnika. Tad se na taj natječaj javila samo jedna tvrtka, riječ je o Trgu Komu, sa spremnicima tipa Sotkon, koji su donirani gradu Zagrebu u Masarykovo. Tad je grad Zagreb raspisao natječaj i javio se samo jedan ponuditelj. Naravno, možete pretpostaviti o kom se radi, upravo o toj tvrtki Komu, no kako nisu imali certifikate ishođene od neovisnih tijela Republike Hrvatske, taj natječaj je poništen. Sada su opet u pokušaju namještanja natječaja za podzemne spremnike, no ovaj put da bi sakrili cijeli proces, sada su de facto izabrali dva okvirna ponuditelja, a tražili su pet okvirnih ponuditelja i na taj način pokušavaju sakriti proces da baš ne bude očito da je riječ samo o jednom jedinom ponuditelju. No ono što je očito je da je riječ o samo jednom jedinom tipu spremnika. To je tip spremnika Sotkon koji će isporučiti ta tvrtka Komoc, koji će oni vjerojatno i sklopiti do kraja okvirni sporazum. Dakle, ništa ih ne priječi da sklope do kraja okvirni sporazum. No ono što je zapravo u cijelom ovom slučaju najveći catch i najveće pogodovanje i novo kazneno djelo, to je da je, znači, u ovom konkretnom slučaju predmet nabavke samih podzemnih spremnika isporuka komplet, znači predmet nabavke bi trebao biti podzemni spremnici su ugradnje. A grad Zagreb na ovu sjednicu gradske skupštine ugradnju prebacuje na Čistoću i Zagrebačke ceste koje betoniraju rupu za podzemne spremnike po čak 5 puta većoj cijeni od planirane, to jest od cijene na tržištu, dakle 535 eura po kubiku, cijena na tržištu je 100 eura po kubiku. Pogledajte, ukoliko meni ne vjerujete, informirajte se jer je riječ o javno dostupnim podacima. Na taj način grad Zagreb, odnosno Tomašević i njegova gradska uprava, direktno pogoduje tvrtki Komop, jer će njihova obveza biti samo isporučiti podzemne spremnike, a ne ih ugraditi. Trošak kompletan ugradnje, koji će biti ogroman, će na sebe preuzeti grad Zagreb. Prema tome, i u ovom konkretnom slučaju, ovo je velika osnova za kazneno djelo, pozivam institucije, posebice DORH, da istraže cijeli slučaj.